Predsjednici dveju država su posjet u Donjem Tavankutu započeli u osnovnoj školi Matija Gubec, gde su prisustvovali svečanoj priredbi povodom manifestacije 12. dani Balinta Vujkova, koji se obeležavaju do subote u organizaciji Hrvatske čitaonice i Gradske biblioteke. Priredbi je prisustvovao veliki broj mališana, učenika škola okolnih mesta koji uče hrvatski jezik, kao i predstavnici Hrvatske zajednice grada Subotice. U svom obraćanju predsjednici su se složili da je neophodno zaboraviti sve ono ružno što se dogodilo u prošlosti, kako bi našim mladim naraštajima obezbedili bolju budućnost. Evo, gospodin Ivo Josipović i ja smo u poznim danima o kojima govori ova pesma odlučili da otvorimo jednu stranicu knjige koju se do sada skoro niko nije usuđivao da otvori. Da otvorimo novu stranicu knjige u odnosima između Srbije i Hrvatske, srpskog i hrvatskog naroda, srpskog i hrvatskog jezika, običaja, vere, tradicije, prošlosti, samo zbog toga što želimo da stvorimo našoj deci novu budućnost. Hrvatska i Srbija su zemlje koje moraju pružiti svojim sugrađanima, bez obzira jesu li hrvatske, srpske ili bilo koje druge nacionalnosti, sve uvjete za napredovanje, sve uvjete da njeguju svoje običaje, svoju tradiciju, svoju vjeru, svoju kulturu i sve ono što smatraju važnim. Ja sam siguran da evo i današnji dan i dobre želje predsjednika Nikolića i mene su znak optimizma. Nikolić i Josipović su posjetili i Hrvatsko prosvjetno društvo Matija Gubec, gde su prisustvovali izložbi galerije prve kolonije Naive, a sa predstavnicima Hrvatske zajednice razgovarali su o trenutnim problemima sa kojima se suočavaju i načinima za njihovo rešavanje. Mi smo danas, moja ocena, uživali u Tavankutu zato što smo čuli šta je dobro i šta nije dobro. I shvatili koliko još moramo da radimo da bismo ispisali najlepšu stranicu u odnosima između Srbije i Hrvatske, novu, potpuno čistu i belu, koja će da zavisi isključivo od toga kako se Hrvatska i Srbija budu u budućnosti ponašale. Mislim da je ne samo za građane Srbije i Hrvatske, mislim ne samo za građane u regionu, mislim za celu Evropu, izvanredan znak da Srbija i Hrvatska mogu da iza sebe ostave sve što ih je delilo i razdvajalo i da mogu da počnu da prave novu istoriju svojih naroda. Imali smo priliku zaista otvoreno razgovarati o svim onim problemima koji opterećuju dvije naše zemlje. Ovdje smo evo posebice razgovarali o odnosima naših država prema manjinskim zajednicama, prema Hrvatima ovdje u Republici Srbiji i srpskoj manjini u Republici Hrvatskoj. Znamo probleme koji postoje u jednoj i drugoj zemlji, oni su u mnogome slični, negdje se i razlikuju, ali smo zajedno konstatirali kako su manjinske zajednice naše bogatstvo, kako nas te zajednice povezuju i kako zapravo poštivajući prava manjina u našim državama ne gubimo ništa, već samo dobijamo. Posjetom Donjem Tavankutu predsjednik Hrvatske dr. Ivo Josipović završio je dvodnevni boravak u našoj zemlji.